Pa mislim, različita je situacija kod klubova. Mi kad govorimo o Ciboni, Cibona je u jednoj, ja što zovem, sanacijskoj godini. Znači, u jednoj situaciji gdje se praktički klub spašava od nekog bankrota koje, do kojeg je došlo skorom, do koje velike prezaduženosti. Zahvaljujući gradonačelniku našem se klub pomalo sanira, ali još uvijek nije došlo do ono što se veli starta nula. Kad dođemo do startne nule, onda mi možemo početi ozbiljno razgovarati o tome i o stvaranju tima i o dovođenju igrača i svi ovi stvari koji su potrebni da bi se došlo do rezultata. Ali ja vjerujem da će se to brzo ostvariti. Cibona vrlo brzo se može vratiti na one stare, na stare stvari. Iako ružno ovo se skupa izgleda. Jer već Tijante imaju nova pojačanja. Nicević će nastupati već na kupu Krešimira Ćosića, ako se ne varam, je li tako? Otišla su dva bitna igrača, otišao je Hamilton i otišao je Zupčić. Ja? I ostalo se. I onda kad nam idu dva momka koja su veliki potencijal kluba, Rapović i Mazalin, odlaze u školu popodne, ne mogu doći na seniorski trening. Dobro. I onda je osakačeno. Doveli smo Nicevića koji odmah spremno došao u Zagreb, već se priključio momčadi, trenira, razgovaramo sa Kasunom. Kad možemo očekivati dolazak Kasuna? Znamo da se to već dugo radi. Ja se nadam kroz sljedeći tjedan nekom konačnom rješenju oko Kasuna, a oko Nicevića je de facto sve riješeno. Da.